Nakon cijele priče s adventskim kućicama, Bandić je rekao da će se način dodjele iduće godine promijeniti, a ono što se trenutno promijenilo su medijske špekulacije vezano za zaradu ovogodišnjeg adventa. Zagrebački ugostitelji u prosincu su fino zaradili. Na isti broj računa 30 milijuna kuna veći promet. Ovaj medijski naslov jednog renomiranog poslovnog portala baziran je na službenim podacima Porezne uprave, pa ispada da je razlika između izjava većinom anonimnih ugostitelja te statistike porezne poprilično velika. Tako se tijekom dvomjesečnog većinom negativnog medijskog izvještavanja govorilo o manjoj ugostiteljskoj zaradi između 10 i 30%, no ispada suprotno da su zagrebački ugostitelji prema podacima porezne sveukupno u prosincu zaradili 7% više nego u istom mjesecu 2018. U prosincu 2018. izdano je 9,66 milijuna računa, no ukupan iznos računa je u odnosu na ovaj advent bio manji za čak 30 milijuna, ukupno 410,7 milijuna kuna. Dakle, na gotovo isti broj računa ugostitelji su u prosincu 2019. utržili 7,2% više novca. No rekli bi neki svaki medij piše što hoće, pa smo provjerili situaciju na terenu, gornjem gradu, dolje u centru i izvan njega, pa krenemo s Ledenim parkom. Ove godine Ledeni park je bio jako dobro posjećen, čak bih rekla reći više nego i prošle godine. Ono što možemo reći po brojkama je da je ukupni broj prodanih karata u nekom povećanju od 5% u odnosu na prosinac 2018. Popeli smo se na gornji grad gdje su poznati burgeri Kraljevi ulice organizirali advent na štrosu. Ne znamo kakva su očekivanja nekog ugostitelja, da li on misli da će zaraditi 100.000 kuna pa zaradi 50 pa je onda kao ljut. No nije Zagreb samo centar, tako se drugu godinu zaredom organizirao advent u Maksimirskom zvjerinjaku. Dodatnom ponudom i svime što smo napravili u restoranu i u našoj kućici na Zebrinom trgu i cjelokupnim programom i znači time smo i produžili duljinu boravka posjetitelja za vrijeme adventa. Ovdje smo poslovali s otprilike 10% boljim rezultatom nego u odnosu na godinu prije. Da treba promijeniti neka pravila igre oko dodjela kućica od strane gradske uprave treba, no postavlja se logično pitanje. Ako se nekoga, kako su pisali brojni mediji, reketari, ako neko loše zarađuje, pa zašto se svake godine javlja na natječaj? Mi trend pratimo po tome da li se ti ugostitelji ponovno javljaju da drže kućice ili ne. Nama su se svi javili. Govorim za mikrolokaciju advent na štrosu. Tako se opet postavlja pitanje, tko bi to radio s minusom ili na nuli u blagajni, na primjer dvije godine i opet se treće javio na natječaj? Vjerovatno nitko. A zanimljivo, osim na štrosu, više od 90% onih koji iznajmljuju kućice na svim lokacijama su isti ljudi. Pa izgleda da očito neki vole raditi po 15 sati na zimi i to bez zarade. Teško za povjerovat. Tako da priča oko adventa kako izlaze službeni podaci što o broju turista od strane turističke zajednice ili zaradi od Porezne uprave poprima malo drugčiji ton od onoga što smo slušali u studenom i prosincu.